zdravstvene zaštite u Solinu ovako brzo, učinkovito i moderno realizirati. Evo, ako ima neko pitanje. Ima pitanje, tako da danas se u susjednoj Bosni i Hercegovini dosta priča o modelu po kojem će navodno mislim da predstavnik Schmidt učiniti nešto kad izborni zakon u pitanju na koji se vlata, znate nešto o tome? To prije bi znao, znao sve. Dakle, ono što je važno, važno je da u ovom trenutku pred izbore koji su raspisani 2. listopada, prema informacijama koje vidite i u medijima, visoki predstavnik Christian Schmidt nastoji ispraviti određene, ja bih rekao, pogrešne odluke njegovih prethodnika i otprilike od prije 20 godina i na taj način osigurati pravično, učinkovito formiranje institucija, predstavničkih institucija vlasti Bosne i Hercegovine, osobito na razini Federacije Bosne i Hercegovine nakon listopadskih izbora. Dosta su indikativne reakcije političkih stranaka. Mislim da je ovakav smjer prema informacijama koje smo svi skupa vidjeli ispravan smjer i ja vjerujem da će gospodin Schmidt napraviti ono što se nažalost propustilo u pregovaračkom procesu koji je trajao još od onog dogovora za postizanje izbora u Mostaru, dakle to je sada više od 2 godine i siguran sam da će ukoliko on donese te izmjene Bosna i Hercegovina biti funkcionalnija, da će se sva tri konstitutivna naroda osjećati ravnopravnije, a osobito hrvatski narod kao najmalobrojniji konstitutivni narod. Stoga sa pozornošću pratimo dalje.